Bok, moje ime je Maks, ja sam ovdje sa Zirom, Zero je iz GMŽ Staffa, Zero, predstavi se. Pozdrav svima, moje ime je Toni Dalić, nadimak mi je Zero i član sam organizacije ovog LAN turnira. Ti se ovdje već 4 dana pripremaš sve tehničke finese u vezi LAN-a, kako ti se čini, kako je sve prošlo? Što se tiče tehničke strane, ja kao i moji prijatelji, znači Vibor Jurčić i Nikola Kajić smo odradili i naravno Ivan Majić koji je bio prvi dan tu s nama i Splita je došao, mislim da smo odradili fenomenalan posao, oni najviše, pogotovo što su oni bili tu među prvima. Što se tiče struje, do sad smo uvijek imali problema s njom, no to je Vibor isplanirao sve do zadnjeg detalja, te je uspjelo, znači do sada nismo imali nijedan ispod struje, što je za nas veliki uspjeh. Također i mreža isto izdržala, tako da smo mi, smatram da smo sve dio odradili posla odlično. Na ovom LAN-u samo su bili u vezi tehničkih problema, mali problemi s internetom, što je tu pošlo po krivu? Mali problemi s internetom su bili zbog velike zagušljivosti prometa, gdje smo imali 60 računa spojena, znači na jedan internet, tj. Na jedan router, dolazilo je do tih problema. Te prvi dan odmah nakon par vorova nam je pregorio router naš glavni, gdje smo morali ga zamijeniti, znači sa backup routerom koji nije imao sve mogućnosti, tako da je streaming kod 4 dijela koji je do tada radio nije bio moguć kako je to bilo do sada. Sada korak natrag u prošlost, vraćamo se na GamerJack 3, tamo je bilo mnogo problema sa strujom, mislite da će se to ponavljati u budućnosti ili ste naučili lekciju? GamerJack 3 smo definitivno naučili lekciju, a to je da prvo sve moramo sami testirati, da ne vjerujemo nikom na riječ i smatram da je to, da se to više nikada neće ponoviti što se tiče naše organizacije. Kako se čini prostor i lokacija? Jeste zadovoljni? Prostor i lokacija su meni savršena lokacija, najbolja koju smo do sada imali. Mnogi strani timovi su nam to i potvrdili. Jer zapravo sve imaju na jednom mjestu, od McDonald'sa do kafića, do gdje mogu prošetati shoppingu, znači dok ne igraju mečeve. Tako da mislim, smatram da je ovo idealna lokacija bila za jedan turnir ovakvog kalibra. Sad malo bi li mogao prokomentirati admine, organizatore, imaš li kakve pritužbe na bilo što? Pa pritužbe s moje strane nema, jedno što je problem s Counter-Strike Source-om, to je bilo kašenje jučer gdje je Counter-Strike, gdje smo cijeli turnir zapravo kasnije od 3 sata zbog Counter-Strike Source-a, gdje je Steam izdao update za Counter-Strike Source dan prije, ti se morao na svih 60 kompova povući, to je što je stvorilo zapravo zagušenje prometa, te se sporo to sve odvijalo, no nakon 3 sata Savix koji je zapravo glavni bio za cijeli turnir u organizaciji, kao i Velvet koji je došao pomoći iz Engleske, član Vita Nove, odradili su fenomenalan dio posla, pogotovo Savix, gdje je sve sa 3 sata kašnjenja svedeno na svega 15 minuta na kraju. Bilo što je htio dodati za kraj? Ništa, hvala svima koji su sudjelovali, nadam se da vam je bilo super i da se vidimo i na GamerJack Summer Challenge. Hvala Zero, spredio sve. Hvala. Da, mi kaj bio, ne, i lijepi pozdrav Burki u njegovom vjernom psu. Daneo. Lijepi pozdrav Burki i Daneo koji su odradili fenomenalan dio posla što se tiče kamere, što su napunili preko 6 kazetica. Jel 6 kazetica bilo? 7. 7 kazetica je bilo i Burki koji to naravno nikad neće dovršiti. Bravo.